U hrvatskom narodu, na javnom skupu koji je vezan za neki državni blagdan ili neki koncert, možemo naći dvije hrvatske zastave. Jedna je službena zastava Republike Hrvatske, a druga je povijesna zastava hrvatskog naroda, koja je u razdoblju prvih dana Republike Hrvatske 1990. bila službena dok današnja tada još nije ni osmišljena. Varijanta druge hrvatske zastave u mainstreamu se često pogrešno oslovljava ustaškom i nastoji je se marginalizirati, no ona zna biti viđena i dalje na većem broju koncerata, prilikom velikih državnih blagdana ili na nekim nogometnim utakmicama. Mediji i političari potenciraju priču da je desna zastava neispravna, a druga ispravna i da bi je se trebalo više isticati u odnosu na drugu. No jedno su mitovi, a drugo je istina. Mi znamo da 100 puta ponovljena laž ne može postati istina, pa da bi uopće mogli pričati o tome koja je ispravna, a koja neispravna, moramo uzeti u obzir povijest hrvatskih grbova, trobojnice i sva heraldička, to jest grboslovna pravila. Prvi hrvatski grb smatran je grb šestokrake zvijezde Danice iznad polumjeseca. Ovaj grb nalazio se na kovanicama koje je dao kovati hrvatski herceg Andrija, budući hrvatsko-ugarski kralj. Grb se koristio u razdoblju pred kraj 12. stoljeća i zadržavao se u narodu, s time da je više puta uređivan, malo od Arpadovića, a onda i od Anžuvinaca. Svakako opstao je sve do hrvatskog narodnog preporoda. Tada je grb postao osnova grba zamišljene Ilirije, a za ime Ilirija se odlučilo po vjerovanju da grb potječe iz doba Ilira. Preporoditelji su vjerovali da su Hrvati bili potomci Ilira, pa su i za grb svoje buduće države Ilirije predviđali upravo taj grb. Grb se stavio i na inauguralnoj zastavi bana Josipa Jelačića iz 1848. koja se smatra prvom hrvatskom trobojnicom u povijesti Hrvata. A odakle onda šahirani grb kraj njega na istoj zastavi? U narodu postoji priča koja se prenosi s koljena na koljeno. Ona kaže da je hrvatski kralj Stjepan Držislav pred početak novog tisućljeća nakon rata s Mlečanima bio zarobljen. Mletački kralj čuo je priču da je hrvatski kralj dobar igrač u šahu, arapskoj igri, koja zahtijeva dobru percepciju i visoku koncentraciju razmišljanja. Nudio mu je osobnu slobodu i potpunu vlast nad dalmatinskim otocima u slučaju da ga pobjedi. Prema toj legendi, kralj Stjepan Držislav je odnio pobjedu i u simbol te pobjede navodno uzeo za narodni simbol šahirani grb. Međutim, ovo je samo legenda koja se provlačila u narodu jer daje starinu i junački izvor grbu, da to tako kažemo. Pravi simboli hrvatskog kraljevstva tada su bili križ, pleter, nekakvi natpisi za vladare i kruna. To su bili prepoznatljivi simboli za Hrvate tada, jer je heraldika kao znanost razvijena tek u 16. stoljeću. Grbove su prvi dobivali pojedinci, dinastije i plemstvo, a tek kasnije gradovi, biskupije, zemlje i države. Zato ni Hrvati, niti jedan drugi europski narod toga vremena nemaju svoj narodni grb. Do 12. stoljeća u Hrvatskoj imamo plemičke obitelji sa svojim grbovima. To su bili Šubići, Zrinski, Frankopani, Hrvatinići, Kotromanići i mnogi drugi. Zatim u razdoblju od 13. do 15. stoljeća događa se preokret. Države i regije u Europi i Hrvatskoj dobivaju svoje grbove jer dobivaju i pravni identitet. Njihovi grbovi zovu se zemaljskima. Moguće je da su neki od grbova hrvatskih pokrajina osmišljeni na inspiracijama grbova nekih drugih pokrajina u Europi, no oni nisu ukradeni nego originalno osmišljeni i od vlasti Hrvatsko-Ugarskog kraljevstva i potvrđeni. Grb Dalmacije nastao je u 14. stoljeću u kontekstu rata s Mlecima. Uzeta su 3 lava koja se u heraldici nazivaju leopardima. Lavovi su bili simbol kraljevske vlasti i mediteranske kulture, a uzeta su baš 3 jer je broj 3 bio univerzalno vizualno uravnotežen broj i u heraldici je bio često viđen. Dakle, vjerojatno su i druge mediteranske kulture imale lavove u svojim grbovima, ali nikada nećete vidjeti identičan dalmatinski grb u nekom drugom grbu neke pokrajine van Hrvatske. Sam grb Dalmacije smatra se najstarijim hrvatskim zemaljskim grbom. U grb Dalmacije nije spadao i Dubrovnik. U geografskom smislu on je bio dio Dalmacije,
ali u pravnom ne jer je upravljao sam sa sobom i zato nema isti grb kao ostatak Dalmacije. Grb Dubrovnika je nastao u razdoblju 13. i 14. stoljeća i nastao je kao gradsko ili republičko obilježje jer je Dubrovnik tada bio glavni grad svoje države, Dubrovačke republike. To je jedini hrvatski grad koji je sam sebi uveo grb. I njegov grb nije zemaljski nego gradski i zato se dalmatinski smatra najstarijim zemaljskim. Obilježje te države bile su izvorno bijelo-crvene pruge koje je Dubrovački puk prihvatio 1359. kada je grad naručio te zastave iz Hrvatsko-Ugarskog kraljevstva. Pruge su uzete po uzoru na grb Ugarske, a iste pruge preuzeli su i velikaši iz dinastije Kosača u Hercegovini, zbog čega se i grb Hercegovine često prikazivao u tim bojama. Međutim, bijele pruge Dubrovnika promijenile su se u plave nakon ukinuća Republike 1808. godine. Austrija tada kontrolira Dubrovnik i okolna mjesta i uvodi standardizaciju pokrajinskih grbova. Određeno je da se grbovi pokrajina moraju jasno međusobno razlikovati. Danas je u službenom grbu Republike Hrvatske umetnuta plavo-crvena varijanta dubrovačkih boja, što je povijesno pogrešno jer su to ustvari austrijske boje u Dubrovniku koje ne predstavljaju Dubrovačku republiku, koja je bila bijelo-crvena. Jasno nam je da je iz pravnih razloga Dubrovnik na takozvanoj kruni grba Republike Hrvatske izdvojen od Dalmacije, ali ako se žele naglasiti ti pravni razlozi, onda nema smisla stavljati plavo-crvene boje koje nemaju veze s dubrovačkom povijesnom kulturom. Kada se dizajnirao grb 1990. moralo se misliti na to. Od ostalih hrvatskih regija jedinu kompliciraniju situaciju imala je Istra, koja nije imala svoj službeni grb, jer nije bila jedinstvena politička cjelina. Zato svoj zemaljski grb dobiva tek u 19. stoljeću, dok su sve ostale pokrajine dobile grb u razdoblju od 14. stoljeća pa nadalje. Za grb je određena koza ili jarac žute, odnosno zlatne boje, s crvenim rogovima i papcima. Takva kombinacija predstavlja snagu, izdržljivost i život na krševitom, ali plodnom istarskom tlu. Ostale hrvatske pokrajine također su imale svoje grbove zbog nekakve vrste autonomne vlasti. I sad tek dolazimo do šahiranog grba kojeg smo ranije spominjali. On nastaje nakon grba Slavonije, Dalmacije i Dubrovnika, jer Hrvatska u razdoblju 13. i 14. stoljeća nije bila jedinstvena administrativna jedinica. Hrvatski šahirani grb ne nastaje kasno zato što je zaboravljen, nego zato što Hrvatska kao pravni subjekt kasno dobiva potrebu za vlastitim zemaljskim grbom. A kako je onda izgledao prvi poznati i sačuvani hrvatski grb? Imamo dvije varijante. Jedan počinje s prvim crvenim poljem, a drugi s bijelim. Prvi grb je iz Bolzana i nastao je oko 1494. godine, a drugi u Innsbrucku 1495. godine. Baš prvi šahirani grb u Hrvatskoj bio je onaj koji se koristio kao pečat na Cetingradskom saboru iz 1527. godine. Grb je imao isti broj polja, kao i šahovska ploča s natpisom Pečat kraljevstva. Primijetite da polja u grbu ne završavaju istom bojom kojom i počinju. Više je takvih varijanti bilo i kroz hrvatsku povijest. Za svako razdoblje može se naći više različitih varijanti hrvatskog grba. Neki su špičasti, a neki obli. Neki započinju sa srebrnim, a neki sa crvenim poljem. Sam hrvatski grb u obliku štita sa svojim poljima, crvene i bijele boje, predstavljao je stiliziranu tvrđavu, odnosno tvrđavni zid. U kontekstu rata s Osmanskim carstvom i obrane kršćanske Europe od islama, Hrvati su dobili ovakav grb. I upravo zato su prvi hrvatski šahirani grbovi u većini započinjali bijelom bojom koja u heraldici predstavlja metal. U razdoblju nastanka ovog hrvatskog grba izrazito se pazilo na to da prvo polje bude bijele boje, jer su pravila perioda takozvane žive heraldike, koje je trajalo do kraja 20. stoljeća, strogo zahtijevala za svaki šahirani grb da započinje metalom, to jest srebrnom bijelom bojom, a onda tek određena boja. Takve slučajeve imala je primjerice normanska obitelj de Clifford, engleska obitelj de Warenne i njemačka plemićka obitelj Sponheim. Ali nakon Cetingradskog sabora varijanta s prvim crvenim se pojavljuje u jednakoj mjeri koliko se pojavljuje i ona s bijelim. Također,
pojavljuju se grbovi s neparnim brojem polja, što znači da ona počinju završavati s bojom istog polja s kojom su počinjala. Zapravo, kroz cijelu našu povijest isprepliću se varijante prvog bijelog i prvog crvenog polja. U međuvremenu se samo prestalo slijediti pravilo parnog broja polja u šahiranim grbovima, pa je hrvatski grb počeo završavati s istom bojom s kojom je počinjao. Nažalost, komunisti su svojom propagandom ideološki obojali u očima nekih Hrvata početno bijelo polje da je ustaško. Takav narativ se zadržao i često ga se kroz spomenute medije potencira, iako je prvi grb Narodne Republike Hrvatske također imao prvo bijelo polje. Čak i u vrijeme poglavnikove Hrvatske imali smo prisutan grb s prvim crvenim poljem. A i da nismo, opet to ne mijenja činjenicu da se kroz povijest mijenjala boja prvog polja. Ustaška vlada nije ideološki gledala na hrvatski šahirani grb, jer je baštinila čitavu hrvatsku povijest. To su mogli iskriviti samo komunisti, koji ionako nikada nisu lustrirani. I tako smo došli do grba suvremene Hrvatske, koji je u početku bio s prvim bijelim poljem, a onda je promijenjen u današnji da bi se dao izgledni odmak od sličnosti s grbom nezavisne države Hrvatske. I u redu, ako se već ciljalo na takvo razlikovanje, moralo se u obzir uzeti da grb mora imati povijesnog i heraldičkog smisla. Osim što se da zamjeriti jednom i drugom grbu, ako baš gledamo stara heraldička pravila, grbovi su neparnih polja. Prvi grb je osim toga čist, povijesno i heraldički je ispravan. Drugi grb zato nije ispravan iz više razloga. U heraldici postoji takozvano pravilo o tinkturama, koje kaže da kovina na kovinu ne ide, niti boja na boju. Kovine u heraldici su bijela i žuta boja, a crvena, plava i crna su samo boja. Dakle, jednostavno ne može ići crvena na crvenu ili bijela na bijelu. Grb Republike Hrvatske ima crveni obrub s početnim crvenim poljem. Da imamo slučaj bijelog obruba na bijelo polje, opet bi bilo neispravno, ali takva varijanta nije nikad ni postojala. Nadalje, spominjali smo i boje Dubrovačke Republike, koje nisu plavo-crvene, nego bijelo-crvene. Grb Istre nikad nije bio tamno-plave pozadine, ali je vjerojatno tako stavljen zbog simetrije krive tamno-plave pozadine Dubrovnika. Zbog tih oskrnavljenih grbova hrvatskih pokrajina mi ne možemo smatrati današnju zastavu povijesno ispravnom, a ni heraldički, s obzirom na preklapanje crvene boje obruba sa prvim crvenim poljem. Zastava s prvim bijelim poljem danas je demonizirana sa svake strane, unatoč tome što je ona zapravo ispravna. Poruka ovog video zapisa je da se prvo bijelo polje prestane toliko pljuvati, ne samo zato što su Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti ili Vrhovni sud Republike Hrvatske poručili da u njemu nema ništa loše, već zato što je taj grb osmišljen, u izgledu štita, u simbolu obrane, ne samo nas Hrvata, nego i cijele Europe svojevremeno od Turaka, nego od bilo kakve sile koja će nas napasti jednog dana. Neka nam hrvatski šahirani grb, bilo koje varijante, bude najveća identitetska svetinja i obrana od globalizma koji nam i želi izbrisati identitet. Ostanimo budni i ne pljujmo po sami sebi, već se borimo svi skupa pod istom zastavom.